Zahvaljujem se poštovani. Govorit ću danas o jednom slučaju koji u svojoj jednostavnosti zapravo pokazuje do kuda seže korupcijska i nepotistička hobotnica HDZ-a. Dakle, ovdje vrlo često govorimo o takozvanim velikim aferama. U pitanju su milijarde, u pitanju su milijuni iz europskih fondova, velike su brojke, veliki igrači. Govorimo o SMS-ovima gdje takozvani AP odobrava zapošljavanje nekakvog pripravnika lovstva. Govorimo o tome jer su to naravno i bitni slučajevi koji pokazuju narav vladavine HDZ-a. Ali oni mali, životni, svakodnevni slučajevi su ti koji pokazuju do kuda to ide. I ovo je jedan od njih. Ovo je slučaj izbora, ne bi vjerovali, javnog bilježnika u gradu Kninu. Dakle, grad Knin imao je tog jednog javnog bilježnika. Taj gospodin zbog starosti je otišao u mirovinu. Vršitelj dužnosti bio je njegov dugogodišnji prisjednik koji je nastavio raditi u tom uredu. Raspisao se napokon i natječaj za dužnost javnog bilježnika. Javio se naravno taj dugogodišnji prisjednik, čovjek iz Knina koji radi taj posao, bio je i vršitelj dužnosti. Javila se još dva javna bilježnika, dakle sa javnobilježničkim iskustvom, actually rade taj posao, i javila se jedna gospođa, bivša tajnica gradonačelnika Knina, sadašnja pročelnica, do sada pročelnica za imovinske poslove grada Knina i naravno članica HDZ-a. Kada se ona javila, na njih 4 javilo na natječaj. Bila vam je predsjednica izbornog povjerenstva za predsjedništvo HDZ-a u Drnišu, tak da vaše je. Ali ajmo dalje. Kada se tih 4 kandidata javilo na natječaj, 3 od 4 je dobilo preporuku javnobilježničke komore. Ja ću podsjetiti ovdje, javno bilježništvo se osnovalo kao neovisna djelatnost. Neovisna. Javnobilježnička komora dala je za 3 ljudi preporuku, pogađati tih 3 su ovi koji naravno su javni bilježnici. Pa, jel, ne samo da ispunjavaju uvjete natječaja, nego i više od toga imaju javnobilježničko iskustvo pa mogu preuzeti taj posao. Gospođa Lovrić nije dobila preporuku javnobilježničke komore. Pa nije, jasno da nije dobila jer nikad taj posao u životu nije radila. Međutim, ko je izabran od strane ministra pravosuđa? Pogađate, gospođa Lovrić, koja nema jednog dana radnog iskustva kao javna bilježnica. B, nije iz Drniša. C, ima 62 godine i budimo realni, za 3 godine taman kad možda se ufura u posao i nauči javnobilježnički posao će u penziju. Ovaj slučaj je sve. Jer on pokazuje da koliko god iskustva imali u nekom poslu, koliko god bili prepoznati u svojoj zajednici da ga dobro radite, koliko god od svoje komore dobili preporuke, nećete dobiti taj posao, dobit će ga ona osoba koja nema ništa od toga, koja nema jednog dana iskustva u tom poslu, samo zato jer ima odgovarajuću iskaznicu koju je naravno ispisala se iz HDZ-a 2 dana prije prijave jer, Bože dragi, kao javni bilježnik ne smiješ biti u političkoj stranci. Ali, jel vi razumijete dokle to ljudi ide? Nismo upućeni do kraja. Dajte mi, molim vas, jedan dokaz kako osoba koja nije radila ni jednog dana ni kao prisjednik ni kao javna bilježnica može pobijediti na natječaju protiv 3 kandidata koji su radili kao prisjednici u javnobilježničkom uredu godinama, koji su bili sudski savjetnici, koji su radili kao suci. Pa kako? Kako tajnica grada može imati bolje kvalifikacije? I oni su počeli od 0. Ona počinje od 0 sa 62 godine. Bravo ekipa, bravo. Hvala lijepa. Time smo završili sa izlaganjima